gotovo svi ustavni stručnjaci smatraju da ovaj vaš potez je zapravo udar na Ustav. Kako vam to govori? Dakle, ovo će odlučiti ljudi, hrvatski ljudi. Ovo nije magnetska rezonanca, ovo nije mehanika fluida, nije ni neka komplicirana jednadžba. Ovo je nekoliko rečenica u Ustavu koji neki ljudi tumače kao da su uprava za zatvorski sustav. Ja to vidim potpuno drukčije. Moj suradnik, partner i prijatelj Peđa Grbin to vidi isto tako. Čovjek koji je pisao Ustav 90. jer Šeks je bio pijan cijelo vrijeme kao i danas. Kruno Olović to vidi isto kao i ja, a neki mladi ljudi koji vole raditi idejne skice, to vide drukčije. Nebitno je što oni misle, nebitno je na kraju ili nakon toga što misli Ustavni sud kojim je na čelu pajdo i kum od pijanog Šeksa, to je Šeparović, čovjek koji je u krvnoj zavadi sa Turudićem, ali iz osobnih, ne iz principijelnih razloga, sve je to isti šljam. I na kraju oni mogu donijeti odluku kako hoće, ali ja ću u kampanji biti, bit ću kandidat za premijera. To je to. Možete biti kandidat na europskim izborima, prema hrvatskom zakonu o izborima za Europski parlament, dakle to je dopušteno, predviđeno, predsjednik Republike može biti kandidat na izborima za Europski parlament. Zakon donesen 2010. HDZ ga gleda. Ja glasam za njega u Saboru. Prošao sve instance, ured za zakonodavstvo. To može, a za Sabor ne može. Ajde mi to objasni. Ako Ustav nije dovoljno jasan, kako je moguće da jedan zakon koji također regulira političku kampanju, stranačku kampanju predsjednika, predviđa kao kandidata, ovdje je zabranjeno? To su gluposti. Međutim, na to smo računali. Vidim da nitko od tih ustavnih stručnjaka, to su obični nastavnici, bez ikakvog iskustva, da to nisu ni pročitali. I to je to. Ali odlučit će građani, dakle naši ljudi, hrvatski ljudi na izborima. Ovo je u stvari referendum. O tome hoćemo li Ustav tumačiti logički i gramatički ili ideogramski kao duh Hamletovog oca. Govorimo o duhu Ustava. Što je to na prvom mjestu? Što je duh Ustava? U Ustavu jasno piše što piše, ali ako oni odluče drugčije, ja ću opet biti kandidat za premijera. I tako mogu biti kandidat na samo jednoj izbornoj listi, dakle to neće ništa promijeniti. To je to.